znači predsjednik skupštine i skupštinske većine iz HDZ-a BiH su mi ukazali povjerenje i dali mandat za sastavljanje vlade županije Zapadno-Hercegovačke, čime su mi učinili veliku čast i u čemu im ovom prilikom iskreno zahvaljujem i nadam se da će svojim radom, zalaganjem i odgovornošću pri obavljanju ove odgovorne dužnosti opravdati ukazano povjerenje. Zahvalan sam također svima vama na ukazanom priliku da vam kroz ovo izlaganje iznesem temeljna načela i ciljeva djelovanja vlade županije Zapadno-Hercegovačke u mandatu 2023-2026. A zasnovan sam na usvojenoj strategiji razvoja županije Zapadno-Hercegovačke. Ova vlada je na neki način vlada kontinuiteta HDZ-a BiH koji je dobio plebiscitarnu potporu glasača u Zapadno-Hercegovačkoj županiji na prethodnim izborima, te je očekivano da se nastavi na usvojenim programima i prezentiranim ciljevima uz izraženu potrebu za ubrzanje procesa i aktivnosti koji će dovesti do ostvarenja zacrtanih ciljeva. Moram se prisjetiti da ovaj prostor naše županije prije rata bio izuzetno nerazvijen, praktično bez industrijske proizvodnje, infrastrukturno siromašan, sa tendencijom iseljavanja zbog potreba bilo kakvog traženja, bilo kakvog posla, a što zbog političke nepodobnosti. Danas, 30 godina kasnije, naša županija predstavlja prostor koji je jedan od najrazvijenijih u Bosni i Hercegovini, zahvaljujući prvenstvo našim gospodarstvima, njihovoj tržišnoj orijentaciji, praćenju suvremenih tehnoloških rješenja i izvozno orijentiranim poslovnim modelima, u kojima pokazujemo našu sposobnost da budemo među najboljima. Isto tako, brojne aktivnosti lokalne samouprave, javnih ustanova i poduzeća, županijskih ministarstava i viših razina vlasti u mnogome su doprinijeli ovakvom stanju razvoja gospodarstva u našoj županiji, razvijajući prvenstveno infrastrukturu i kreirajući povoljno poslovno okruženje. Međutim, iako smo jedan od najrazvijenijih područja u BiH, moramo biti svjesni da opće stanje u društvu nije dobro i da smo kao zajednica odgovorni učiniti neophodne korake u poboljšanju svih aspekata koji utječu na život naših žitelja. Masovni odlazak mladih ljudi, cijelih obitelji, prvenstveno je uzrokovan najčešće nedostatkom adekvatnog posla, malim plaćom ili neriješenim stambenim pitanjima, a sve više i općim nezadovoljstvom glede stanja u našoj državi pa i županiji. Nažalost, u inozemstvu odlaze i ljudi različitog poslovnog i financijskog statusa, različitih stupnja obrazovanja, stečenih kompetencija koji često imaju riješena temeljna materijalna pitanja kao na primjer doktori, inženjeri, programeri, zanatlije svih struka, tražeći bolje mogućnosti ovisno o njihovim kompetencijama i znanju što bi u utvrđenom, uređenom modernom društvu trebalo se i podrazumijevati. Kao predstavnik vlade i vlade u cjelini učinit ćemo potrebne korake i aktivnosti koje će, vjerujem, dovesti do toga da možemo reći da smo učinili sve kako bi rezultat našeg rada doveo do prestanka masovnog iseljavanja naše županije i stvaranja uvjeta dostojanstveno za život svih njenih žitelja, naravno u bliskoj suradnji sa općinama i gradovima iz naše županije sa svim razinama vlasti u BiH. Temeljna načela ciljevi. Vlada županije Zapadno-Hercegovačke će u svojim djelovanju voditi najvišim vrednotama ustavnog poretka, slobodom, jednakošću, socijalnom pravdom, poštivanjem prava čovjeka, nepovredivošću vlasništva, očuvanjem prirode i čovjeka okoliša te vladavinom prava. Program vlade provodit će se kako bi se osigurao razvoj županije Zapadno-Hercegovačke i na dobrobit svih njenih žitelja suprotno navedenoj strategiji razvoja županije Zapadno-Hercegovačke. Strateški ciljevi županije Zapadno-Hercegovačke definira su dokumenti strategije razvoja županije Zapadno-Hercegovačke u periodu 2021-2027 koji je usvojila skupština 2021. godine. A oni su ekonomski razvijena županija, društveno odgovorna županija i učinkovita organizirana županija. U ostvarenju zacrtanih ciljeva, a poglavito glede socijalne održivosti, gospodarskog razvoja, demografije i životnog standarda, vlada će biti predana otvorenom i konstruktivnom dijalogu svih dionicima društva, znači gradovima i općinama iz naše županije, a osobito socijalnim partnerima, sindikatima i, ja kažem, i poslodavcima, jer ja dolazim iz reda tih poslodavaca do sada. Vizija vlade je ostvarivanje snažne ekonomske jake županije
koja funkcionira na čelima pravednosti, jednakosti i društvene solidarnosti, koja kvalitetno obrazovanja priprema mlade za poslovne budućnosti, kontinuirano ulažeći u svoje najveće bogatstvo ljudi. Razvija dinamično, inovativno društvo i gospodarstvo usmjereno ka održivom razvoju, koja je gospodarski samodostatna, ekološki zdrava, okolišno privlačna, s razvojenom prometnom, energetskom i digitalnom infrastrukturom. Na posljedku, to je sigurna županija s učinkovitom javnom upravom, neovisnim pravosuđem, modernim učinkovitom policijom, privlačnom ulagačima i prepoznatljiva u regiji Europi. Ostvarenje ove vizije pretpostavka je dugoročno rješenje našeg temeljnog nacionalnog pitanja, demografske revitalizacije županije, ostanka trenutnih žitelja i povratak naših ljudi do zemstva, kao i stvaranje jakih uvjeta i mogućnosti, kako bi svaki žitelj naše županije mogao planirati budućnost, razvijati svoje potencijale i ostvarivati svoje ciljeve. Sukladno navedeno, područje djelovanja vlade naše županije u narednom mandatnom periodu bit će socijalna sigurnost na području županije Zapadno-Hercegovačke, podizanje životnog standarda, održiv zdravstveni sustav i zaštita najsiromašnijih slojeva društva. Drugi cilj će nam biti gospodarski razvoj, kroz poticanje zapošljavanja, inovacije, tehnološki razvoj gospodarskih društva. Izrada cestovne i energetske infrastrukture, poticanje ruralnog razvoja, poljoprivrede, obrtništva i turizma, zaštita okoliša životne sredine, učinkovito gospodarenje otpadom i poglavito korištenjem fondova EU, gdje vidimo jednu veliku šansu za budućnost. Obrazovanje i znanost. Nastojat ćemo raditi na reformi obrazovanja i razvoja ljudskih potencijala kroz poticanje kreativnosti i nagrađivanje izvrsnosti, uvođenje vanjskog vrednovanja i ocjenjivanja kvalitete školovanja, poticanje strukovnog obrazovanja i obrazovanja odraslih. Također radit ćemo uspostaviti centara kompetentnosti i tehnološkog razvoja. Također radit ćemo na tome na stipendiranju naših studenata. Demografija, obitelj i mladi su jedan od ključnih točaka za radove vlade, kao što smo već i prethodna vlada što imala, to znate, bit će prvenstveno pogleda se kroz potporu s obiteljima s djecom, stambeno zbrinjavanje, novčane potpore, također i kroz predškolski odgoj, vrtiće i tako dalje što planiramo uvesti. Poboljšanje uvjeta za života za mlade kroz stambenu politiku, poduzetništvo mladih, društvena, kulturna i sportska događanja koja su bitna za ostanak mladih. Što se tiče javne uprave i financija, borba protiv korupcije, moderna javna, znači moderna, radit ćemo na modernizaciji javne uprave, odgovorno i transparentno upravljanje javnim financijama i odgovorno upravljanje javnom imovinom. Što se tiče sigurnosti i nacionalnih identiteta, jačanje policijskih snaga i zaštite sigurnosti, razvoj sustava civilne zaštite, razvoj vatrogastva, zaštita branitelja digniteta domovinskog rata. Također, vezano za kulturu i sport, zaštita povijesne kulturne baštine, digitalizacija i predstavljanje kulturne baštine naše županije, potpora razvoju kulturnih i kreativnih industrija. Također, radit ćemo uvedeno za sport na uspostavi kriterija za vrednovanje javnih potreba u sportu, kategorizaciju sportova od značaja za županiju, izgradnju i održavanje sportske infrastrukture. Čvrsto vjerujem da provođenje ove strategije vlada županije Zapadno-Hercegovačke i sva tijela županijske vlasti, javne ustanove na razini županije Zapadno-Hercegovačke, u suradnji sa našim gradovima i općinama, sve drugim dionicima u društvu, možemo ostvariti ove zacrtane ciljeve, učiniti našu županiju primjereno mjesto za život dostojan čovjeka u najboljem mikroregiju BiH i širem smislu. Poštovane zastupnice i zastupnici, na kraju svoje izlaganje dozvolite da vam zatražim potporu za podršku rada ove vlade. Predlažem sljedeće članove vlade. Kandidat za ministra financija i dopredsjednik vlade je Toni Kraljević, diplomirani ekonomist. Kandidat za ministra gospodarstva i dopredsjednik vlade je Dario Sesar, diplomirani inženjer ekonomist. Kandidat za ministra pravosuđa i uprave je Vjekoslav Vlasić, magistar prava. Kandidat za ministra unutarnjih poslova je Mladen Bebek, magistar njemačkog jezika, književnosti i filozofije. Kandidat za ministricu obrazovanja, znanosti, kulture i sporta Danijela Perić, magistar politologije.
kandidat za ministra zdravstva, rada i socijalne skrbi Tomislav Pejić, doktor medicine, kandidat za ministra prostornog uređenja, graditeljstva i zaštite okoliša Vladimir Širić, profesor povijesti zemljopisa, kandidat za ministra hrvatskih branitelja Domovinskog rata Mladen Begić, umirovljeni dočasnik iz HVO-a. Hvala. Hvala vam.